Ako se često osjećaš žalostan ili nezadovoljan svojim životom, vjerovatno imaš neke stvari u svom životu koje ti smetaju i koje bi trebao pustiti. Na kraju ću ti pokazati kako ove stvari prepoznati i pustiti, ali prvo moramo shvatiti zašto je to tako važno. Ja sam dio kanala Snaga uma, gdje pomažemo ljudima da izgrade snažniji karakter i jasnije ciljeve. Kada govorimo o tome što treba pustiti, mi mislimo na sve ono što nas držalo nazad i onemogućava da dostignemo naše ciljeve. Evo 10 stvari koje trebaš pustiti kako bi napredovao u svom životu. Prvi, negativne misli. One misli koje te čine nepouzdanjem u sebe i svoje sposobnosti i sve one misli koje te odvraćaju od vaših ciljeva. Drugi, loše navike. Loše navike kao što su pušenje, pretjerano konzumiranje alkohola ili loše ishrane mogu jako otežati postizanje vaših ciljeva. Treći, toksične osobe. Osobe koje te čine loše i koje te odvraćaju od vaših ciljeva, trebaš ih pustiti i okrenuti se pozitivnim ljudima koji će te podržiti. Četvrti, strah od neuspjeha. Strah od neuspjeha je jedan od glavnih razloga zašto ljudi ne ostvaruju svoje ciljeve. Moramo naučiti da rizikujemo i da nije svejedno hoćemo li uspjeti ili ne. Peti, prevelike očekivanja. Prevelika očekivanja mogu stvoriti veliki pritisak i stres, i ako ih ne možemo ispuniti, to nas može navesti na nezadovoljstvo i nespokojstvo. Šesti, nevjerovanje u sebe. Ako ne vjeruješ u sebe i svoje sposobnosti, nikada nećeš uspjeti postići što želiš. Sedmi, nespremnost za promjene. Ako nisi spreman za promjene, nikada nećeš uspjeti napredovati u svom životu. Osmi, loši odnosi. Loši odnosi s drugim ljudima mogu stvoriti veliki stres i nezadovoljstvo, iako je važno naučiti kako se nositi s njima, ponekad je najbolje ih pustiti i okrenuti se novim i boljim odnosima. Deveti, nerealni ciljevi. Ako postaviš nerealne ciljeve, nikada nećeš uspjeti ih ostvariti i to će te navesti na nezadovoljstvo i nespokojstvo. Deseti, strah od promjene. Strah od promjene je jedan od glavnih razloga zašto ljudi ne uspijevaju postići što žele. Moramo naučiti da se suočimo s promjenama i da ih prihvatimo kao dio života. Kada pustiš ove stvari, bit ćeš u mogućnosti napredovati u svom životu i postići što želiš. Na kraju, pustiti nešto što te držalo nazad znači dati šansu novim stvarima i ljudima da uđu u tvoj život. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.